Napad Slobode. Šta će biti od svega? 1:0! 1:0 vodi Tuzlanska Sloboda na tužnju. Igrač je gol je postigao. Rekao sam da je u prvom poluvremenu Veselinović mnogo prijetio Kjosevskom. Može biti opasno. Zeba vraća za Merzića. Šut 2:0! 2:0! Kakav pogodak Efendića! Izmjena u gostujućem sastavu, igraju na pustu igrač sa brojem 2.